Publiko, dragi gosti, Perkovčanke i Perkovčani, dobra vam večer i dobrodošli na 30. manifestaciju pod nazivom Na salaši kod Betlema. Prije svega, u ime Kulturno-umjetničkog društva Ravnica i u svoje osobno ime želim vam sretan i blagoslovljen Božić. Večerašnje slavlje započeli smo pjesmom koja je već postala prepoznatljiv dio božićne tradicije u Starim Perkovcima, Na salaši kod Betlema. Ove godine Kulturno-umjetničko društvo Ravnica slavi svojih ponosnih 30 godina postojanja koje smo obilježili u lipnju pod manifestacijom nasred placa, nasred Perkovaca. No, posebno nas veseli što je prvi nastup održan upravo na današnji dan, prije 30 godina, na manifestaciji Na salaši kod Betlema. Stoga vas moram zamoliti da date jedan veliki aplauz za ovih 30 godina postojanja. Za početak, čast mi je pozdraviti današnje goste, gospođu Ankicu Zmajić, načelnicu općine Vrpolje. Gospodina Vlatka Možar, predsjednika Kulturno-umjetničkog društva Umag. Gospodina Mirka Damjanovića, voditelja Kulturno-umjetničkog društva Ravnica. Te članice i članove gostujućih folklornih skupina. A ova večer okuplja raznolike izvođače koji svojim talentom i ljubavlju prema tradiciji uveličavaju ovo slavlje. A oni su tamburaši glazbenih škola, Kulturno-umjetničko društvo Kupina, dramska skupina Kulturno-umjetničkog društva Kolo iz Vukovara, Kulturno-umjetničko društvo Zora Piškorevci, ženska pjevačka skupina Kulturno-umjetničkog društva Zlatno klasje iz Oprisavaca, te Kulturno-umjetničko društvo Perkovčani Novi Perkovci. Sve ih skupa pozdravite. Na početku večeri pozivam predsjednika Kulturno-umjetničkog društva Ravnica, gospodina Pavu Funerića, da vas sve skupa pozdravi s nekoliko riječi. Dobro vam večer, hvaljen Isus i Marija. Ovako nekako kako je Tena počela ovaj koncert, prije 30 punih godina, otprilike ovo vrijeme, stajao sam na ovoj istoj pozornici i otvarao prvi božićni koncert Ravnice. Tada se nije zvao Na salaši kod Betlema, bio je to božićni koncert Kuda Ravnice. U ovih 30 godina Božić u Perkovcima postao je nezamisliv bez božićnog koncerta. I uvijek 27.12. okupljamo se ovdje u ovoj dvorani kako bi s jedne strane i slavili Boga, ali i slavili i divili se našim prekrasnim nošnjama, ali iznad svega čuvali naše običaje, jer to je prvi i najvažniji zadatak našega Kuda. A ja se usuđujem reći da je u ovih 30 godina Kud Ravnica itekako opravdao svoje postojanje i itekako dobro čuva i uvijek će čuvati i svoje običaje i svoje nošnje. Ja jednostavno ne mogu vjerovati da je prošlo 30 godina. Tada, kada sam najavljivao ovdje, su bili neki drugi ljudi. Danas, 30 godina kasnije, na pozornici od onog prvog sastava ostala je još samo jedna. Ona koja je svih 30 godina uz Ravnicu. Ja ću vas moliti jedan veliki, najveći mogući pljesak za našu Terku Tereziju Sočković. Terka je ovo apsolutno zaslužila u svakom slučaju. Puno toga bih htio reći, ali sjećam se prije tih 30 godina kad sam se popio i kad sam pogledao lica mojih dragih Perkovčana i Perkovčanki, bilo su onako ozarena, uzbuđena, svi smo nekako čekali i očekivali taj prvi nastup Kuda i svi smo se nekako pitali
Hoće li to biti prvi i posljednji, koliko će taj kut potrajati? Malo tko je tada vjerovao da će to ići ovako daleko i da će se dogoditi sve što se dogodilo ovih 30 godina, a dogodilo se puno. Ja neću spominjati sve moguće nastupe, tek možda neke najvažnije, a to je da smo, ako se ne varam, 5 ili 6 puta bili na državnoj smotri izvornog folklora, 2 puta na državnoj smotri koreografiranog folklora, ženska pjevačka skupina je bila na državnoj smotri izvornih pjevačkih skupina, tako da možemo reći da smo itekako dobro predstavljali naše Perkovce i našu ravnicu s ponosom gdje god smo došli. I vjerujte mi, svagdje bili jako dobro prihvaćeni, a i mi smo se uvijek trudili pozdraviti i dobro ugostiti i naše goste. Tada sam nakon tog nastupa napisao jednu rečenicu. Nastavi li ravnica raditi ovako kako je nastupila na svom prvom nastupu javnom, na svom prvom božićnom koncertu, vrlo brzo bit će jedno od najboljih društava u Brodsko-posavskoj županiji. Obistinile su se te riječi i zaista ravnica je kroz ovih 30 godina postala jedan od najboljih kudova naše županije. Ja se usudim reći možda ponajbolji, ali nek to drugi prosude, neću ja suditi o tome jer ne mogu biti objektivan sve i da hoću. Rekao sam iz početka je ovaj božićni koncert nosio naziv samo božićni koncert. Ja sam se stalno trudio i pokušavao i na kraju se uspio izboriti da promijenimo taj naziv i da bude po onoj našoj božićnoj himni Na salaši kod Betlema koju smo evo i večeras čuli i zaista uživam svaki puta kada zasvira se i zapjeva ta pjesma. Iako mi je žao što naši momci koji su pjevali je na Badnjak nisu se opet mogli okupiti i da oni zapjevaju jer to zvuči fenomenalno. Ali ja ne bih bio ja ako neću večeras napraviti još jedno iznenađenje, jednu iznimku. S nama je naša načelnica. Vidio sam ovih dana da je raspisan javni natječaj Brodsko-posavske županije za dodjelu javnih priznanja i nagrada županije za sljedeću godinu. Ja mislim da nema nikoga od nas koji neće ovo podržati što ću sada reći. Mislim da je u ovih 30 godina kud ravnica itekako zaslužio da se kandidira za jednu od nagrada Brodsko-posavske županije. Ja ću zamoliti našu tajnicu da napiše jedan lijepi dopis našoj načelnici, a ona nek pokuša se izboriti pa da možda dobijemo i mi nekakvo priznanje od naše Brodsko-posavske županije. I to nije sve. Predlažem još nešto. Nagrade mogu dobiti i pojedinci i organizacije. Malo prije sam ju spomenuo, a sada ću spomenuti ponovno. Siguran sam, svako dobiva koje kakve nagrade, ali ako je iko zaslužio nagradu Brodsko-posavske županije, onda je to Terezija Sočković. I zato molim našu opet tajnicu nek napiše dopis, a načelnicu da nas izbori, da dobije to zasluženo priznanje, tu zlatnu kovanicu Brodsko-posavske županije. Evo, neću više ovoga, pozdravit ću samo naše drage goste i reći vam, uživajte. Veliko hvala našem predsjedniku, a sada bih zamolila načelnicu općine Vrpolje da nam se obrati sa nekoliko riječi i pozdravi sve prisutne. Perkovčani i Perkovčanke, dragi gosti, svi koji ste večeras ovdje, čast mi je pozdraviti vas u ime općine Vrpolje, u svoje osobno ime. Šta reći, 3 decenije, evo danas upravo kako kulturno-umjetničko društvo Ravnica radi i djeluje i upravo je ovo danas jubilarna manifestacija, jubilarni 30. božićni koncert. Hvala upravi kulturno-umjetničkog društva Ravnica, hvala svim onima koji su svoj slobodan rad i svoje slobodno vrijeme obvezali kako bi radili za kulturno-umjetničko društvo, za dobrobit našeg sela Starih Perkovaca i naravno za općinu Vrpolje. Općina Vrpolje se prepoznaje i putem ovog kulturno-umjetničkog društva Ravnica. Neka im je na čast i nama i njima, jer ipak 30 godina raditi i djelovati nije malo.
A ja ovdje prije 30 godina nisam bila na bini, nego sam bila u prvom redu gdje sam gledala prvi nastup kulturno-umjetničkog društva. I ovdje, među ovima kojih sad ima 20-ak, bila je još jedna gospođa i u pozadini još jedan gospodin koji su i ovdje sad na bini. Evo, toga se upravo sjećam. A sada vama svima koji ste došli posjetiti ovu našu jubilarku, ovu našu manifestaciju, zahvaljujem što ste došli. Želim vam svima sretne božićne i blagoslovljene blagdane, nadolazeću novu 2025. godinu sa puno zdravlja, mira i Božjeg blagoslova. Otvaram ovu 30. manifestaciju našeg božićnog koncerta na Salaši kod Betlema. Hvala vam lijepo još jednom što ste svi došli. Živjeli! Iz Zmajića, a sada kao što već vidite na pozornici se nalaze članovi Kulturno-umjetničkog društva Ravnica koji će kao pravi domaćini otvoriti ovu manifestaciju. Uživajte! Para
aplauz jer smo ipak ovako veselo plesali dok se nama pripremaju sljedeći gosti, a to su tamburaši glazbenih škola Arija iz Đakova te tamburaši glazbene škole Ivan Goran Kovačić. Pa pogledajmo što su nam ove mlade snage pripremile.
vas za još jedan veliki pljesak za ove mlade izvođače koji su se zaista potrudili. A na pozornicu nam ponovno dolazi Kulturno-umjetničko društvo Ravnica sa koreografijom koju nisu izvodili već dugi niz godina. Vjerujem da svi možete naslutiti o čemu je riječ i da ćete uživati u perkovačkim ljeljama.
molim vas za još jedan pljesak za Perkovačke Ljelje. A sada nam na pozornicu dolaze muška pjevačka skupina Kulturno-umjetničkog društva Kupina. Udruga je osnovana 1999. godine i od tada neprestano radi na promicanju šokačke kulture, tradicije i običaja. Prvenstveni zadatak je gajanje izvornog folklora sela Kupine, dakle pjesme, plesa, igara, običaja i izvornog šokačkog starosjedilačkog života, te njihovo očuvanje za buduće naraštaje. U svom radu udruga njeguje uz pjesmu i kola koje izvodi odrasla folklorna skupina, crkveno pučko pjevanje, dječje igre te običaje sela Kupine i okolice. U društvu djeluju uz odraslu folklornu skupinu također i dječja skupina, muška i ženska izvorna pjevačka pučke skupine te mješovita crkvena pučka skupina. Aktivno u ovim skupinama radi 40-ak članova različitog uzrasta iz skupine i okolnih mjesta. Tijekom svog postojanja društvo je gostovalo na svim većim i manjim folklornim priredbama i manifestacijama širom domovine. Od međunarodne smotre folklora u Zagrebu, Vinkovačkih jeseni, smotre Pasionske baštine, Đakovačkih vezova, Brodskog kola, smotre na Neretvu, Misečina pala u Metkoviću i drugo, kao i nastupima i festivalima izvan Republike Hrvatske, festivala folklora u Pečuhu, smotre folklora u Gracu, smotre hrvatskih iseljeničkih skupina u Halzenbergu, Republika Švedska i drugo. Osim redovnih gostovanja u raznim emisijama tradicijske kulture na radiju Osijeku, Hrvatskom radiju, Radio Slavoniji i tako dalje. Udruga je uz suradnju s Hrvatskom radiotelevizijom snimila 2 dokumentarne emisije o tradicijskom životu u selu Kupini. Također, samostalno je snimila promotivni nosač zvuka Oj Kupino, alej si milina, na kojem su članovi zabilježili izvorne pjesme i kola sela Kupine i okolice. Udruga organizira nekoliko priredbi kulturno-tradicijskog sadržaja, kao što je običaj kolo na Bartolovo. Članovi društva nastupaju u svojim vlastitim nošnjama u koje se spremaju kako godine i prigoda nalažu. A danas će nam se predstaviti uz pjesme u samicu. Čoban tjera ovčice, vrani se konji igrali, te bećarac. Samičar je Antonio Trepšić, a počimač Petar Kolesarić. Brani
Zamolila bih samo predstavnika muške pjevačke skupine da ustane na pozornici kako bi im uručili zahvalnice. A nama na pozornici dolazi dramska skupina Kuda kolo iz Vukovara. Kud kolo Vukovar je osnovano 2005. godine. Njeguje izvorni folklor Srijema i Slavonije. U društvu, pored folklorne odrasle i dječje i tamburaške skupine, djeluje i dramska skupina. Članice dramske skupine poznatije kao Snaše sa Sokaka. Kroz svoje šaljive skečeve publici prenose zanimljive detalje iz svakodnevnog života slavonskih ljudi, a na taj način njeguju i čuvaju i šokački izričaj. Snimile su 17 kratkih priča za osječku televiziju koje su se prikazivale u emisiji Slavonsko veselje. U ulozi voditeljice odradile su 23 smotre folklora u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, te bile dio glumačkog ansambla na svečanom otvorenju Vinkovačkih jeseni 2023. i 2024. godine. A danas će nam se predstaviti sa skečem Taj vražji internet. Bebi lazanja, izmislio milje, di si ti bio kad sam ja enklovala. Drugo, Terka! Terka, drugo moja! A šta se dereš? Faljen Isus! Uvijek faljen. Lupam ja, kucam, zovem, a ti ne čuješ. Pa ne čujem. A šta radiš to? Njuškam. Pa ništa ne osjetim. Ma ne svim njuškam, s ovim njuškam po ovom vražjem intranetu. Napravila mi mala Marija od komšinice Ruže. To neki intranet. Što tu svega ima? Ej, ajde sidi, ti tu, do mene. Pa jesi se i ti to, kako se no kaže, informatički ufurala, jel tako? Ma jesam, ženo, kako sam svinje naranila jutros, ja ti nos ne dižem s ovoga, oči mi ispale. Jesam se ufurala, da. Šta ima tu? Svega. I kupuju i prodaju i svašta. Slušaj, vaj šta je napisao. Kaže, prodajem kauč. Ko nov. Da mi ne trebaju pare, kaže, ostavio bi ga sebi. Ko zna zašto ga prodaje? Možda i ko Snaševica. A šta je ona prodavala kauč? Nije joj valjo madrac? Ma, novi kauč je prodala, ali aj kašuti, ali nemoj da bude poslije kako je Mara tračala po selu. Bože, ko da ja tračam svašta. A znam da ne tračaš. Ajde. Ženo, prevarila je muža na njemu. I kaže, ni ga mogla više gledat, morala ga se rišit kako god. Joj, ako ta bude tako nastavila prodavat namještaj, pa njoj će samo luster ostat na stolu. Nevoljo, de šutne laj tako o njoj. A de da ja vidim malo šta tu imade. A šta je ovaj napisao? Čekaj da ti maknem. Čistim po kućama. Šifra lopov. Taj se isprdava. A to se neko žali. A da. Ali ti kažeš da se tu može tako svašta kupit, prodati i tako, a? Može. Šta bi ti? Ajde ovako napiši. Čekaj. Aj piši. Pišem. Prodajem. Ne. Napiši da mijenjam. Mijenjam asparagus za asparagus. Polako. Asparagus za Ček. asparagus. Ček malo. Pa jesi ti poludila? Šta mijenjaš isto za isto? Pa ni isto. Moj visi. Pa bi zaminila za jedan što ne visi. Evo i ona se. I ti se išprdavaš. A šalim se Koji malo, naj. ajde. Ajde, molim te. Ali ajde sad ozbiljno.
Ajde ovako, kad tu kažeš svašta ima, da je ozbiljno ovako sad piši. Ozbilji se. Evo, ozbiljna Ajde. sam uvijek. Pišem. Imam veliku šokačku kuću Veliku šokačku kuću, s 4 penđera do sokaka, 4 penđera do sokaka, s ajmforom, s ajmforom, novi traktor Zetor, velikim slovima. velikim Zetom. Novi Zetor, Vinograd na čaratu vinograd na čaratu, s 200 čokoti. a da napišem 250. Pa piš ti 300. 300 čokoti. Tako. Ček, pa jesi ti poludila? Šta je bi? Pa neš valjda dadinu imovinu rasprodavat? Pa ne prodajem, Pa- samo se malo falim. Ajde, nevoljo je da samo se ti fali, no, drugo moja. Od te tvoje fale mogla bi se ti preko ovog i udat. Preko čega? Preko ovog. Po kako ću se, ženo Božja, preko toga? Pa tu ti se i udaju, ne samo prodaju i kupuju. Pa tu ti se preko toga i udaju. Ako se preko toga udaju. Pa evo, viš ovaj jedan napisao, čitaj. Kaže, dužan, ružan i do Boga dužan. Traži ženu suprotnih osobina radi braka na brzaka. Ajde, ženo, pa to se neko išprdava malo. Pa išprdava se, ali ima ti tu i ozbiljniji oglasa onako što bi ti mogla sebi. Kako? Ajde da vidim. Kaže, čovjek na radu u Njemačkoj traži ženu mladu s fakultetom, a nije uvjet da zna njemački. Pa nije loše. A, nije loše, ali nije za tebe. Pa kako nije za mene? Pa šta nije, niti si mlada, niti si obrazovana, nemaš fakultet. Šta? Pa ispunjavam jedan uvjet. A koji uvjet? Pa ne znam njemački. Evo, ne znam, idi drugo u oči. Ajde, nemoj Pa se ti malo tu. se ja šalim. Ti se šališ, ali dugo si ti udovica. Što bi tebi falilo da se ti udaš? A? Pa jesam, pa šta da radim, šta ću? A? Udala bi se ja kad bi imala za koga. A kako nemaš za A koga? za koga? Pa evo recimo za nog komšiju Peru Bosanca. Joj, kako s njim crkućeš svaki puta na noj tarabi, Bože dragi, kad se stisnu samo hi, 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 hi. Pa ženo Božja, kad on mene uvijek nasmije. Pa zato ti kaže. Pa evo juče ga sretnem, reko kud ti Pero? Kaže on, aj pust me Bona, evo bio kod gatare. Kod gatare? Jel, reko, pa šta ti je ugatala? Aha. Pa kaže, došao ja, pita ona mene, ošli graju kavu. Ma de Bona, pust gra, daj mi kavu. Uzela onu šolju, kaže, sunder, ja suno, okreno, ubodi, ubo. Uzela, vrti, gleda, kaže, vidim Pero, stoji ti neki put. Aj, pust me Bona, neki put mi stoji, neki put mi ne stoji, aj. I tako, eto, uvijek ti on mene nasmije. I šta bi ti falo s njim? Ali znaš kako se kaže? Ne treba mi s Bosancima veza. S njima ti je veza teža od poreza. Ajde, nemoj Ma tako. neću Bosanca, nisam luda. Neću. A šta ti kažeš na nog Šimu Dalmatinca? Onog što je doselio u Slavoniju, tamo negdje iz Dalmacije, a? Šime. Joj, što je on meni zgodan, joj, lip, nako, joj, naočit, U tim godinama se drži, jel? drži se. Linčina, ubio ga posao jadan. A posao ga ubio koji svakog Dalmatinca nije. Ajde, ženo Božja, slušaj. U nedjelju idem s njim iz crkve. A on ovako, evo ovako. Sve se vuče s noge na nogu. Rekao, pa ajde Šime, požurita šta se vučeš. A on će ti meni. Ha, Mare, oli je prišla. A jesi ti slušala župnika dok je drža propovijed? O, rekao, jesam i. A jesi čula kako je lipo rekao? Naš gospodin Isus je iša, doša, poša, siša. Ha, nije nijedno reka da je potrča. Tako sam ja pa da trčim. I eto, tako Linčina neću. I neš ni njega. Ma neću, šta ti je ženo luda, neću. A šta kažeš na nekog našeg domaćeg šokca? Ma a? koga? Baja Ivu.
Ma kojeg Baja Ivu? Ništa sam se uzmutala. Baja Ivu Snaškatinog. Pa sin jedinaca, tako imanje ima. Joj, moja Maro, što bi se... Jesi ti to sa mnom išprdavaš? uvalila u tu familiju. Ne išprdavam se, pa ja brinem za tebe. Baja Iva. Baja Iva, klempavi u šiju i ovolike glave. A malo mu je poveća glava, šta se izbunjivaš u mene? Poveća malo. Pa njemu je, eto, malo poveća glava da su njega fratri Kanaderom krstili. Ajde, nemoj tako. Neću njega. Neću. Što si ljuta isto? Pa kakve mi to prilike nalaziš, neću. Neš ništa. Pa ne moraš. Ali baš me zanima da ti sad sama sebi biraš. Šta bi ti sebi izbirala? A? Pa drugo moja, ako ću se opet udavat, onda bi nešto mlađe. Što se smiješ? Ona bi nešto mlađe, vaka matora. Što ne bi? Pa šta ćeš ti, taka matora, sa mladim radit? Kako šta ću? Pa šta? Ja matora pa znam, a on mlad pa može. Evo je na. Neće to tako. Šta si ti navalila na mene? Pa šta ti sebi kakog ne nađeš? Ja se... Ne znam kako bi se one moje nevolje tamo rišila, a ne da si još kojeg tražim. Šta je? Ne valja ti više Stipa, a? Pa ne valja. Je. Ni više za ništa. Ni moj Stipa više za ništa. A nekad je moj Stipa bio za svašta. Jebo me. Erka. A kakvi ti je bio s 30? Stipa moj? A da. A sa 30 moj Stipa bio ko mačak. Jel? Je. On je samo grebo i frkćo. Je. A u 40-im? U 40-ima već onako ko konj. Ono 5 minuta dobre trke ne mogu kazati. Ali zato 3 dana odmara poslije. Je. A u 50-oj? U 50-oj, joj. Ko golub. Golub? Je, moja drugo. Krene, moj Stipa, krene i svako malo nešto zasere. A ti... Erka, a kaki je sad onda u 60-oj? A u 60-oj, Božem prosti ko Čuko. Ko Čuko? Dođe, ponjuši i ode. Drugo moja, pa kaki će ti onda biti, eto, ako mu Bog da živi 70-u, ko Vuk, a? Ko Vuk? Pa ko Vuk. Kako Vuk? Pa dođe, pogleda, sidne kraj nje i zavija. Baš tako. I šta će mi onda takvi čovjek? A da ti njega uguraš na te oglase, a? Mog Stipu? Ajde vidi. Kako? Ja ti nikad nisam pisala te oglase, vra. Hoš ti meni pomoći? Hoću. Ajde. Pa ne znam, baš nije... Kako se pišu ti oglasi? Ajde, piši nako ko da prodaješ auto, šta ja znam, eto tako. Ajde, kreni ovako. Prodajemo muža. Prodajem muža. De napiši da je 70. godište. 70. godište, crni metalik. Može? Može, i ko nov. I ko nov? Čekaj, dodaj da vridi za 101 konja. Vridi za 101 konja i garažiran. I garažiran. Ja, drugo, ali smijem napisat da je upotrebljavana samo prva brzina i rikverc. A? U drugu Stipa nikad ne uši. A to ti misliš, ali napiši. Tako. Tako, sad čekaj. I sad mi... Šta sad? Traži neki email. Ma znam ja šta je email.
kad je moj pokojni Jozo, pokojnoj mu duši, znaš da on bio na radu u Njemačkoj i mi smo ti se preko tog maila dopisivali. Ekin David meni napravio, pa smo se mi dopisivali, imam ja mail, daj mi. Pa ja ću napisat, samo mi kaži koji ti je mail. Pa neću tebi kazat, treba i lozinka. A kako ti piše mail? Ma ja ću, ajde. Ja ću, nećeš ti, ajde. Moram i lozinku upisati. Bože, pa reci mi lozinku. Pa neću, val tebi kazat lozinku. A jesi, ne. Joj, nisam ti ja vod ni išla kako mi je Stipa umro. Bože, prosti Jozo. Ju, ne diraj se u mog čovika. Ma izletilo mi je to kad samo... Uletit će tebi. Pa kad samo o Stipi divanimo, pa... A i Joze, kad sam se sitila, evo, sva sam se zbunila. Nije mi niko tu ni pisao, niko, samo on. Ček. Ček, neko mi je pisao. Bože, ko ti može pisat Jozo gore? Ju? Draga ženo, sretno sam stigo. Put je bio ugodan. Sigurno se čudiš što ti se javljam preko maila. Al sad i ovdje imaju kompjutere i moguće je javit se svojim najdražim. Joj, što mi nije dobro. Aj ti nastavi. Nije mi dobro. Ne, smiri se, a? Stani, smiri se, nasloni se malo tu. Aj ti čitaj. Ja ću. Šta kaže? A čim sam stigo, uvjerio sam se da je sve spremno i za tebe kad stigneš u idući petak. Kaže, jedva čekam da mi se pridružiš i da ne nosiš malo puno robe. Kaže, gore je pakleno vruće. Ej! Alo! I ja šta da radim, svitu moj, da je malo rakije do nosa. Ne, ja ti da, ajde, I ovo drugo. ajde. Pa šta bilo? Pa opadrknila si ženska glava. Dobro je. Ajde, popi malo. Šta da popijem? Ove rakije. No neću, ženo Božja. Znaš da rakija ne djeluje dobro na meni. Da me udari. Šta ti? Udari ti u nogu. U glavu. Ja ide, U glavu, a? ne udara me po glavi i ovako me boli. Ma ne udari mi u glavu, ženo Božja. Udari mi u nogu. Šta ti, otići? Ne otiću, već se razbiću. Ajde, vidim ja da je tebi bolje. Ništa ti u svojoj kući idi. Ne voljaš u moju kujnu došla u pandrki. Čekaj, ne mogu. Pa ne mogu, joj, uvatilo me u leđa. Daj sad opet. I od drugo. Šta je? Pa šta je sad, baš me briga, ajde. Čekaj, pa ja ću završiti na injekcijama. A sutra ne vidi. I? A ti se ne vidio injekcije primaju. Pa u guzicu koju radim, da. Ajde, baš. Joj. A nakon njih nama na pozornicu će doći i kulturno-umjetničko društvo Zora iz Piškorevaca.
Bogatstvo folklorne tradicije, pjesme, plesa i mnoštvo različitih nošnji pretočeno je u kud Zora iz Piškorevaca, čija bogata povijest seže još u 1927. godinu, kada društvo započinje s radom kao pjevačka skupina, a s vremenom su stvoreni uvjeti za rad plesne i tamburaške sekcije. Zora je jedno od najstarijih društva na području Đakovštine, a svojim radom i upornošću iz naraštaja u naraštaj prenose višestoljetnu kulturu, tradiciju i običaje svoga mjesta. Baš zbog upornosti u očuvanju kulturnog nasljeđa svojih djedova i pradjedova, društvo je prepoznatljivo po izvornosti svoga kraja, Đakovštine i ovoga dijela Slavonije. Društvo trenutno broji 50-ak članova podijeljenih u prvu plesnu sekciju, pjevačku sekciju te dječju sekciju. Zora veliku pozornost pridaje najmlađim uzrastima koji će vremenom kroz rad nastaviti tradiciju i opstojnost već postignutih tekovina društva. Zora je domaćin dvije kulturno-folklorne manifestacije i to Piškorevački sokaci, smotre folklora za odrasle folklorne skupine koja se održava krajem mjeseca kolovoza i dječje smotre Sveta Lucija koja se održava uoči blagdana Svete Lucije te gastromanifestacije Tačkijada koja se održava početkom mjeseca rujna. Danas će nam se predstaviti spletom Radujte se narodi, Lolo Garava, Šajka, Povraćanac, Ajna Livo, Kolo i Bečarac. Uživajte!
molimo predstavnika Kulturno-umjetničkog društva Zora da se vrati na pozornicu kako bi primili zahvalnicu. Brže, brže, Marko. Sajka, Budrovka, ja, Zet, izvoliš. Hvala. Ona, Evo, izvoli. i tebe će slušati. Ona Budrovačka snaja, ja Budrovački Zet, baš nas briga. Svi nam ložu, svi nam ložu. A nama u nastavku dolazi ženska pjevačka skupina Kulturno-umjetničkog društva Zlatno klasje iz Oprisavaca. Kulturno-umjetničko društvo Zlatno klasje Oprisavci osnovano je 1995. godine. Nakon višegodišnje stanke na inicijativu mladih ponovno je pokrenut krajem 2021. godine. Danas KUD broji 30 članova te djeluju u 3 skupine: plesačka, pjevačka te dječja skupina. Kulturno-umjetničko društvo Zlatno klasje sudjelovalo je na brojnim poznatim manifestacijama folklora diljem Republike Hrvatske. Društvo djeluje s ciljem očuvanja narodne nošnje, pjesama, kola i običaja sela Oprisavci i uže okolice. Voditelj je Josip Andrić, a izvode izvorne pjesme i kola sela Oprisavci. Danas će nam se predstaviti s pjesmama Radujte se narodi, Dođi drugo i Prelo prel.
2017. godine, a broji 80-ak članova, a od toga 40-ak aktivnih u 3 skupine, folklornoj, žensko-pjevačkoj te muškoj pjevačkoj skupini Faši. Napiću se Dado Stari. Iako mlado društvo već broji razna priznanja, 2018. godine proglašen je najizvornijim kudom Đakovštine. 2019. godine također je proglašen jednim od 6 najboljih u Đakovštini. Kud je do sada nastupao na mnogim manifestacijama diljem Republike Hrvatske, a posebno za istaknuti je nastup na 25. susretima hrvatskih folklornih ansambala i izvornih skupina u Sisku, u Metkoviću na 35. smotri folklora Jadranske Hrvatske, na Neretvu Misećina Pala, te 55. međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu. Društvo s ponosom predstavlja svoje selo, Đakovo i Slavoniju. Cilj kuda je zaustaviti odumiranje tradicije i običaja svoga kraja, te očuvanje nošnje koja je sva privatnog vlasništva, te dočarava bogatstvo kraja iz kojeg dolaze. Danas će nam se predstaviti spletom kola Čija kola klepeću sokakom, koji se sastoji od pjesme Čija kola klepeću sokakom, Širi kolo, Šokačko kolo, Drtavac, Mista i Bećarac. Uživajte! Soka
Zamolila bih predstavnika KUD-a Perkovčani da nam se vrati kako bi dobili njihovu zahvalnicu. Podržite ih još jednim pljeskom, bio je ovo posljednji nastup za večeras. Mi smo, dragi gledatelji, stigli do kraja ovog božićnog koncerta. Pjesma, ples i tamburica ispunili su naše srce stvarajući čaroliju koja je obilježila ovaj dan. Zahvaljujemo vjeru svim čuvarima tradicije, svakom članu kulturno-umjetničkog društva koji je danas nastupio. Također veliko hvala svim medijima koji nas vjerno prate, među kojima su gospodin Đuro Rešćanin, Šokački portal na čelu sa gospođom Rankom i gospodinom Željkom Peh, Posavska Hrvatska i Radio Slavonija. A vi, draga publiko, hvala vam što ste svojim prisustvom podržali rad i trud svakog folklornog društva. Vjerujemo da ste uživali u bogatstvu božićnih pjesama, plesa i raskošnih nošnji. Za sve sudionike večernje manifestacije priređena je večera, a vas, dragi gledatelji i gosti, pozivam da ostanete na druženju i zabavi uz tamburaše. Ugodnu večer i uživajte. Živjeli!